Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dobroveče, dragi gledatelji, dobrodošli u naših 60 minuta uživo sa mnom i sa našim zajedničkim gostom. A gost nam je vrlo zanimljiv. Evo, do sad doista nisam razgovarala na ovu temu. Kao i uvijek, imat ćete priliku uključiti se s vašim pitanjima i komentarima. Ja pozdravljam Željka Raguža, dogradonačelnika grada Dubrovnika. Željko, dobroveče, dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče vama i svim vašim gledateljima. Kako ste stigli do Zagreba? Pa evo, dobro, lijepo vrijeme, hvala Bogu i kod nas. Nakon ljetnih igara krenula i zimska bajka. Ove godine smo pripremili puno toga za domaće stanovništvo, a isto tako i za sve goste koji tijekom zime posjete Dubrovnik, od kućica, šatora, klizališta, tako da, iako nemamo pravi snijeg, umjetni se pobrinemo da i mi osjetimo čari zime. Tako. Da. Evo, objavljena je vijest da je grad Dubrovnik, niste izglasali proračun. Što to znači? Ali prvo, dragi gledatelji, malo ovako nešto o našem gostu. Željko je član Hrvatske seljačke stranke. Večeras je u emisiju trebao doći i predsjednik HSS-a, gospodin Hrg, ali on je zapeo u Slavoniji. Ta njihova skupština, kako već u Slavoniji biva, malo se odužila. Pa evo, pozdravljamo sve Slavonce koji nas gledaju, pozdravljamo sve Dubrovčane i sve ostale ljude iz cijele Hrvatske, a i iz inozemstva koji nas gledaju putem satelita. Dakle, proračun nije izglasan. Šta to znači? Pa i odnosno, šta se događalo? Pa ćemo napraviti ovako jednu paralelu sa gradom Zagrebom, gdje imamo isto ovako malo izvanredniju situaciju. Pa još je Zagreb odličan primjer kakvih imamo, s obzirom na naš proračun koji je 437 milijuna kuna je bio i mogu reći da je daleko najveći u Hrvatskoj po glavi stanovnika. Šta to znači? Da je zagrebački za 19% manji od dubrovačkog, da je osječki 3 puta manji, a splitski duplo manji. I sada je još veća nevjerojatnost zašto takav proračun nije prošao. Evo, nakon godinu i pol dana mandata, proračun je normalno bio stavljen svim vijećnicima na uvid. Mogli su ga i političke stranke, ali i svi građani dati svoje prijedloge na navedeni proračun. Mi smo imali preko 30 prijedloga građana koje smo sve uvrstili u proračun. Od političkih stranaka nije dolazilo puno prijedloga. Ono što je došlo, mi smo isto tako uvrstili proračun. Zbog toga je još veće njihove strane iznenađenje zašto ga nisu prihvatili. Mi na takav proračun gdje imamo najbolji socijalni program u zemlji, gdje su zadovoljeni od vrtićke djece, gdje su sva djeca upisana u vrtiće, znači čiji su roditelji radno sposobni i rade. Gdje imamo jedan program za studente koji u Dubrovniku se ne može više reći roditeljima nemaju novaca pa dijete ne može studirati. Jer mi davamo kredite bez obzira da li studirali u matičnom gradu, u Dubrovniku, da li studirali u nekom drugom gradu u Hrvatskoj ili da li studirali u inozemstvu. Taj kredit se vraća tek po prvom zaposlenju. Znači, tijekom cijelog studiranja grad Dubrovnik vam je jamac za taj kredit. Tek po prvom zaposlenju vi vraćate maksimalno 20% od plaće. Znači,
To nam je drago da nema nekoga ko je potencijal možda studenata, ali roditelji mi nisu imali novaca, pa je uvijek ostao neki talent i nažalost zbog takve situacije nije mogao studirati. Ne, mi to u Dubrovniku radimo na drugi način. Isto tako davamo ugodnu starost svim našim umirovljenicima jer im davamo dodatke na plaću. Smanjili smo prirez sa 15 na 10%. Imamo, kad se već kamionima novaca punimo, državni proračun, a nažalost još nemamo ni Pelješki most, ni autocestu, pa smo se sami pobrinuli za to. Subvencije davamo za avioprijevoz, za svaku kartu, davamo za svaku povratnu kartu 250 kuna. Za svakog građanina grada Dubrovnika, autocesta 50% i prijevoz autobusima isto tako 50% gdje god da išli. Veliki isto tako još imamo niz primjera koji su bili uvršteni u ovaj proračun, kako radimo, na koji način, tako da ovo rušenje možemo samo reći da se radi o jednom broju ljudi kojima je vlastni interes ispred grada Dubrovnika i u ovoj situaciji možda su i novi izbori najbolje rješenje za svi, pa nek se razjasni situacija. Dubrovčani su kroz povijest uvijek bili mudri ljudi i znali su izabrati što je dobro za njihov grad. Kakvi su komentari od strane građana? Dubrovnik, kako ste rekli prije početka emisije, ima oko 40 tisuća stanovnika. Pa evo, kakvi su komentari Dubrovčana? Pa evo, Dubrovčan... Jer mi uglavnom ovdje u Zagrebu, mi kad gledamo Dubrovnik, mi vidimo turiste koji dolaze i tamo nešto komentiraju i kruzere, ali evo, malo čujemo ono prave Dubrovčane, stanovnike koji tamo žive. Kako građani komentiraju? Pa evo, možda nije lijepo za uho za ostale krajeve Hrvatske čuti, ali Dubrovčani stvarno žive svoju priču i u Dubrovniku se živi dobro. Znači, imamo punu sezonu, jedno 6 mjeseci, a sezona još potraje, ta pred i post sezona spoji se nekih 8 mjeseci, tako da imamo 12. prvi, drugi i treći mjesec koji nema turista, ali sad radimo da i to poboljšamo. Ljudi se ne mogu čudom načuditi šta se stvarno događa, jer ako neko nema nekih primjedbi ili prijedloga na neki proračun, a ne izglasaju isti takav, onda treba tim biračima reći zbog čega taj proračun je izglasan i na koji način će se sutra dan postaviti pred te birače u eventualno novim izborima. Šta to znači za sve neke projekte koji će sada nažalost stati? Jer, to su da... Pa tako je, to smo uvrstili smo i subvencije za postenarstvo, za sve one koji... Danas je u Dubrovniku jako teško naći stan ako ste postanari, jer ljudi iznajmljuju turistima i ne žele iznajmljivati tijekom cijele zime nekome ako u mjesec dana sa turistima možete zaraditi više nego sa 12 mjeseci ako nekoga drži tu postanarstvu. Ali upravo zbog toga mi im pomažemo, gdje smo u proračunu vrstili od 500 do 1500 kuna ovisno o socijalnom statusu da će imati primanja za postanarstvo. Kupujemo stare dubrovačke ljetnikovce koji su dugo vremena bili u korovu, mogu tako reći. Želimo ih kupiti upravo da ih stranci ne bi uzeli, zagradili njima bodljikavom žicom i da bude zabranjeno za Dubrovčane. Želimo i to smo stavili u proračun. Kandidirali smo se i za Evropsku prestolnicu kulture 2020. godine. Mogu vam sad tako puno toga nabrajati. Nažalost, evo, zbog nekolicine vijećnika, sada je to sve na čekanju i mogu reći ovako građanima kojima sam bio zadnji dana u kontaktu da vlada jedna nevjerica i da nisu mogli očekivati ovo, ali isto tako mi s naše strane, prije svega na Hrvatsku seljačku stranku i Hrvatsku narodnu stranku koje su zajedno ušle u sve ovo, pa su se ostale stranke na neki način pridružile, pa su evo isto tako kako se i pridružile, pomalo su i otpale sad, opet su ostale ove dvije stranke koje su i izgurale većinu svega ovoga. Da građane izlažemo novim troškovima vezano za izbore, da stopiramo neke projekte, pa vrijeme da se situacija raščisti i postoji još jedna šansa, to je 29.12. tada vjerojatno planiramo novu sjednicu vijeća gdje se može donijeti odluka o privremenom financiranju. Ako se donese odluka o privremenom financiranju, to znači da ostaje gradsko vijeće, ostaje gradonačelnik, ali u prva 3 mjeseca naredne godine, znači u prvom kvartalu,
Ne smiju se rashodi i izdaci biti veći nego u istom vremenu prošle godine. Ako se ne izglasa privremeno financiranje, onda dobivamo povjerenika sa strane vlade, onda je on taj koji drži konce u svojim rukama, a onda ćemo tek vidjeti šta će se događati. Da. Pa što ste poduzeli da ne dođe do toga, do postavljanja povjerenika, odnosno da ne mora sve stati, da se ne mora ići na prijevremene izbore. Razgovarate li sa strankama koje su u Dubrovačkoj skupštini? Šta oni kažu? Da li uopće ima dobre volje ili je, evo sad, što je nastalo jako popularno, ajmo srušiti pa probat neku retoriku, ono, spiku udariti, ono, da bi se možda neko drugi došao na vlast u gradu gdje tako dobro financijski Tako, ovo možda je od ovoga zadnjega najbolje početi, u gradu kojega dobro financijski stojite, onda nekima malo porastu apetiti pa se žele uhvatiti tog kolača, ali nažalost mi tako na taj način ne vodimo grad. Ovdje se zna što je lokomotiva, što su vagoni, a meni se čini da vamo ima puno vagona s ove suprotne strane, a da nema lokomotive. Jer kako drugačije objasniti da, evo, Hrvatska demokratska zajednica, da je njihova potpredsjednica stranke bila suzdržana, nije bila protiv takvog... Gospođa Šuica, nije bila protiv tog proračuna, da je dan prije gradskog vijeća jedna članica razočarana odlukom ovakvog HDZ-a istupila iz stranke i glasala za proračun, dok je ostala dva člana su bila protiv tog proračuna, znači kod njih su od tri opcije, bile su sve tri i za i suzdržani protiv tog proračuna. Imamo jednu grupaciju Srđe grad koja je od početka bila protiv projekta gradnje Srđa golfa na Srđu, za što smo mi bili za, otvaraju se nova radna mjesta, produžujemo sezonu, dobit ćemo još novaca u gradsku upravu od samog tog projekta i oni su još uvijek destruktivni s te priče, tako da njih nikakva priča o proračunu od početka nije zanimalo, nisu htjeli uopće o njemu komentirati, oni su već od početka rekli da će biti protiv. Evo, takva vam je neka ekipa u gradskom vijeću gradu Dubrovnika od 25 vijećnika, trenutačno je 13 nekih različitih opcija, što stranaka, što nezavisnih vijećnika, i ako je ovo proračun od 437 miliona gdje smo ga stavili na uvid i gdje smo dobili prijedloge građana koje smo uvrstili, a političke stranke nisu imale ništa protiv, da li je tu bilo uopće potrebno s nekim razgovarati da bi se taj proračun uvrstio? Znači, niste imali prijedloge. Ok, da ste imali neke prijedloge da vam nismo uvrstili, pa onda imate argument sutra reći svojim biračima zašto ga niste izglasali. Ali na ovaj način vrlo je teško i vidjet ćemo šta će se događati u narednom periodu. Očekuje nas jedna zanimljiva zima. Da. Projekt Srđegrad, o tome se također izvještavalo. Uglavnom su izjave davali ljudi iz pokreta Srđe naš. Bilo je, evo, pitanje. Hoće li taj projekt izgrađeni uništiti, kako je bilo riječi, vizuru grada Dubrovnika? I drugo, hoće li nagraditi sveukupan izgled tog kraja i uništiti prirodu? Pa evo, mogu vam reći, znači, to se nalazi... Naravno, taj projekt ide, ali evo, što će on malo pojasniti ljudima koji ne znaju, jer, kažem, uglavnom se kaže, aha, to će sad devastirati, to će sad uništiti, to će se sad, ono, kod našeg naroda, neko će se obogatiti. Tu mi nećemo moći ići, neće nas pustiti unutra i tako. Pa evo, znači, projekt je prošao što državni nivo, što županiju, što gradsko vijeće. Znači, prošao je sve strukture koje je trebao proći. Tko je bio u Dubrovniku, znači, brdo Srđ, iza brda se nalazi taj slobodan prostor gdje nema
gdje se ne nalazi ništa, poskoci bježe ovaj ljeti, tako da je idealno za to i hvala Bogu da je došlo neko ko želi na to mjesto investirati. Nikakve vizure se tu neće ugroziti jer iz tih i popratnih sadržaja osim golfa i apartmanskog naselja uopće neće biti moguć pogled na sami Dubrovnik. Tako da projekt je prošao sve ekološke studije, evo, sa nestrpljenjem očekujemo njegovu ugradnju i trenutačno u gradu Dubrovniku imamo preko 2 milijarde eura vrijednosti projekata privatnih investitora. Osim golfa imamo natječaj za međunarodni natječaj za marinu, našu luku u Dubrovniku, imamo hotel Belveder koji je kultni hotel od prije rata koji još nije obnovljen, kupio ga jedan od najbogatijih Rusa, imamo obnovu hotela Kompas, još drugih hotelskih kuća, tako da evo, stvarno ne živimo hrvatsku priču, živimo jednu svoju dubrovačku priču i ponosni smo na to. Ima li tendencije ka doseljavanju u Dubrovnik? Ne mislim samo ovih bogatih stranaca koji dođu, koje gledamo ovako u nekakvim emisijama o stilu života, nego od običnog svijeta, ali ima li tendencije doseljavanju u gradu? Pa evo, mi smo grad otvornog srca, svakoga primimo baš tako Ili da to i drugo, imate li profile stručne koji vam nedostaju? Pa, kako smo većinom, 90% se bavimo sa turizmom, tako je i većinom u tom dijelu i uvijek manjka ljudi, ali drago nam je da veliki broj ljudi sa kontinenta Hrvatske, iz Slavonije i Zagreba dolazi u Dubrovnik, nalaze svoje mjesto pod suncem i trenutačno u gradu Dubrovniku ima više zaposlenih ljudi sa strane nego što je Dubrovčana na burzi rada. To znači da svak će najprije primiti onoga Dubrovčana koji želi raditi, ali ima ljudi koji su na burzi rada, ne žele raditi, imaju 3 ili 4 apartmana, jako dobro žive, to je znamljeno i 8 mjeseci i nije im potrebno raditi za neku plaću od 6, 7 ili 8 tisuća kuna. Što je evo nevjerovatno kad se uporedi sa ostalim gradovima u Hrvatskoj. Mi trenutno imamo oko 30 tisuća ležajeva, što otprilike pola, 15 tisuća ide na privatni smještaj, 15 tisuća na hotelski, to je većinom mahom puno i drago nam je da smo mogli pomoći onim ljudima koji su imali graže ili neke male sobičke, a evo iz graža su izvadili aute, stavili krevet i od toga lijepo žive. Da. Kakav turizam imate? Govorili ste o hotelima sa 5 zvjezdica. Kakav je profil turista koji dolaze u Dubrovnik? Pa evo, mi smo jedan od rijetkih gradova koji je uspio nekako staviti u harmoniju taj i elitni i na jedan način i masovni turizam, gdje se oni neko se jedni sa drugima, imamo veliki broj kruzerskih gostiju, imamo veliki broj elitnih gostiju, gdje imamo, grad Dubrovnik ima 15 hotela sa 5 zvjezdica, to su ljudi koji plaćaju noć tijekom ljeta oko 300-400 eura, znači imaju visoko budžetni gosti i evo, za sad sve funkcionira, sretni ugostitelji, sretni lokali, sretni iznajmljivači, samo nek tako se dalje nastavlja. Kako uspijevate opslužiti toliku masu svijeta koja dolazi? Samo s kruzera koliko se dnevno slija, plus ovi ljudi koji dolaze i to ima ih od masovnog turizma, rekli ste, do elitnih. To je jako puno ljudi. Kako uspijete u gradu tolike ljude opslužiti? Ono, to je ovako, sve to fino vidjeti, ono, ima turizma, ima prihod od turizma, ali kako uspijevate to sve organizirati? Pa evo, ove godine smo imali rekordnih 3 milijuna noćenja u gradu Dubrovniku, evo, više nego ikad do sad i drago nam je da nakon sezone nemamo primjedbe na
naš rad, na rad same gradske uprave, ali i gradskih poduzeća koji su jako dobro organizirani i paze da sve prođe u najboljem mogućem redu. Isto tako za jedan grad koji je imao 3 miliona noćenja, stopa kriminaliteta je 0%, nema nikakvih problema i evo, moguće da je to i ove granice što su oko nas da utječu, jer ako nešto uzmete, gdje ćete pobjeći? Tako da, evo, to je to. Da. Kad ste spomenuli granice, kakav vam je odnos sa susjedima? Mi smo ono za vrijeme rata, ono je bilo iz Trebinja, su svakakvih izjava je bilo od onog Ondžije Vučurevića, od toga da je on, ne znam, ministar turizma Dubrovnika i to. Kakva je situacija sada? Tako je, bilo je njihovih izjava da će izgraditi stariji i bolji Dubrovnik. I tako, dobro, to su iznimke, postoji tamo veliki broj ljudi koji dolaze u Dubrovnik, koji su kod nas jako lijepo primljeni. Idemo i mi, pođemo i mi u Crnu Goru i život ide dalje, ljudski je i treba opraštati, ne zaboravljati, tako i živimo. Pazimo ih kao sve druge goste koji dolaze u naš grad. Turist je turist, novčanica nema nacionalnosti i želimo da se svi u gradu Dubrovniku osjećaju ugodno. Da. Kad smo se već dotakli rata, javilo se dosta branitelja nakon što sam najavila da ćete biti gost u emisiji. I oni problematiziraju nekoliko stvari. Prvo, pitanje je groblja. Vidjeli smo da je jedan od ljudi izgradio na svojoj parceli grobnice, pa je naravno ne možeš sahranjivati ljude naravno inspekcija je naredila da se to ukloni, to se ne može dati u funkciju, ali branitelji kažu da ima problema sa grobnim mjestima i da je problem da ih se kad umru da ih se sahranjuje u nekakvim selima u okolici i tako na udaljenim mjestima. Groblja su pitanje, što kaže, i smrt je sastavni dio života, pa evo. Odlično pitanje. Evo. Upravo isto tako je aktualno zadnjih dana i gradonačelnik se često bavi s tim. Mi smo napravili sve predradnje što se tiče grada Dubrovnika. Groblje Dubac koje će riješiti sve, tako reći, potrebe za sve građane grada Dubrovnika i za grobna mjesta, ali postoji još jedan čovjek koji koči cijeli projekt. Koji za 17.000 kuna, tolika je procjena vrijednost, ne želi prodati komad zemlje da bi se moglo završiti cijelo groblje. To je gospodin, evo mi smo ga i preko televizije puno puta i spominjali, Salahudin Muslić, ali izgleda da je on samo ime i prezime kojega se puno ne pita, a iza njega stoji jedan drugi gospodin koji isto tako ima 3 vijećnika u gradskom vijeću, pa ga putem ga molimo, uvijek to tako napravimo. Da. Moli vas, evo, dajte za građane grada Dubrovnika, dajte to da ljudi mogu imati svoja grobna mjesta. Ili je vjerojatno on misli da je besmrtan, kako gradonačelnik govori, pa onda mi za to više nije potrebno. Nije iznio prijedlog svoje cijene, nego evo, vjerojatno voli biti važan u ovome trenutku, a nama su važni i građani grada Dubrovnika i njihova grobna mjesta, pa evo još jednom ih molimo da udovolje. Da, to me podsjeća na jednu priču ovako iz davnijih vremena, kad je u selo dobilo vodovod
i dogodilo se da je glavni ventil od vodovoda se, evo, nekim čudom, ne znam čime, našao u dvorištu od nekog Miće. I sad Mićo, kad mu se čefne, on zavrne vodu cijelom selu, onda stoka skapava, ljudi ono nemaju vodu, očajni, onda ga mole kume, pa im on onda pusti vodu, pa tako, i to se vrtilo godinama, to je isto kao... I naravno, to je došlo do suda. I sad, kako ono na sudu, neki seljaci, dali su jednog suca starijeg koji je pripremao se za penziju, pa je već odradio sve važnije slučajeve. I čovjek je sjedio i saslušao je te seljake, saslušao je problem i kaže čovjek, sudac, kaže, ne čudim se ja Mići, već onima koji Miću trpe. Da. To je tako to. Da. Onda drugo pitanje, isto što su branitelji pitali, to ne radi se samo u Dubrovniku, nego i drugim općinama u okolici Dubrovnika, ali evo ovako nekako generalno bi molila da odgovorite bar što se Dubrovnika tiče, da mnogi nemaju riješeno stambeno pitanje, nego se nalaze još u smještajima koje su u koje su smješteni, ali iz kojih mogu biti deložirani, jer i placevi i materijal ili nekakav drugu vrstu smještaja nikako nisu dobili. Pa evo, kako je grad Dubrovnik riješio problem taj kod branitelja koji su stanovnici vašeg grada? Pa evo, teško je... Odnosno, kako surađujete, evo, imate sigurno branitelje, pa naravno, evo... Ne, surađujemo dobro, svakodnevno, da. I evo, prije godinu i 8 mjeseci imali smo otvorenje zgrade gdje smo im osobno predali ključeve velikom broju branitelja, ali naravno da uvijek ostaje oni koji još nisu dobili ključeve, koji nisu riješili svoje stambeno pitanje. Postoji i zemljište, postoji projekti, vidjet ćemo što skorije u narednom periodu da se pitanje svih branitelja koji imaju nekakva potraživanja riješi, kako bi se ta priča jednom za uvijek završila. Da. Drugi problem koji je kad se o Dubrovniku radi, to je povezanost sa ostatkom zemlje. Vi rekli ste ovo za avionske karte, rekli ste za ceste, međutim do Dubrovnika se i dalje jako, jako puno putuje ako krenete cestom. Pelješki most, najbolje vi Dubrovčani kojih se to najviše tiče, možete reći šta se događa sa tim projektom i koje bi ovako, vidite da se što kaže mrči silni papir u opisivanju, svako daje svoje predloge kako bi najbolje bilo povezati Dubrovnik sa ostatkom zemlje. Šta vi sami Dubrovčani mislite? Trebali smo ući u Evropsku uniju pa da nam kažu da država mora biti povezana svojim teritorijem, jer svaka čast je najboljem susjedu, ali ne možeš ići preko susjedne države i očekiva da će međususjedski odnosi uvijek biti dobri. A imali smo prije 20 godina rat. Tako je. Pa evo, nažalost, pitanje koje se povlači već dugi niz godina. Jedini smo primjer cijele Evropske unije koja nije povezana sa maticom zemljem. Što nas tiče, i Pelješki most i autocesta su oba dva za nas prihvatljiva rješenja. Ako može, jedno i drugo. Već dugo vremena čekamo i već nekoliko puta su se i rezale vrpce, ali dok ne vidi ni miješalice i dizalice na licu mjesta, ne vjerujem više u ništa. Vlada, evo, prije 2 dana predala Evropskoj uniji 77 projekata, nekih koji su strateški za Hrvatsku. Među njima je i Pelješki most, koji je od tih 77 baš na visokom prioritetu, da bi se trebala napraviti pred studija, ali predano pred studija, to je opet, ko zna opet koliko vremena dok se to zaista i krene. Mi sa strane Dubrovnika smo napravili sve koliko mi možemo vezano za ove sve subvencije.
i sve ostalo, ali kad će to zaista i krenuti, ko vam god sad nešto konkretnije rekao u ovom trenutku, ne bi rekao istinu, jer istina zaista ne postoji. Sad, da li ćemo čekati milost Evropske unije, mi drugčije to kod država vjerojatno ne možemo isfinancirati. Da, to je preskup projekt. A ovo preko Neuma? Pa evo, preko Neuma, nažalost, evo kažem, morate imati osobnu iskaznicu da bi mogli proći kroz Libri, svoju zemlju. Neko vrijeme, putovnicu. Pa dobro, srećom, evo, nema gužvi, svi oni koji imaju dubrovačke tablice, postoji taj neki ruka suradnje i sa jedne i sa druge strane da se vozila sa dubrovačkim tablicama puštaju bez nekih većih problema i to nije najvažnija stvar, a najvažnija stvar da stvarno niste povezani sa maticom zemljom, da morate prolaziti kroz teritorij druge zemlje i to je ono što tišti i boli Dubrovčane, bez obzira i da bude gotova ta autocesta, većina će nas ići opet avionom jer vam je 45 minuta i da bude gotova autocesta, opet će vam trebati 5-5,5 sati do Zagreba. Da, ali mislim povezano sa ovim bliskim. Šta je Dubrovačke ljetne igre, simbol grada Dubrovnika, odnosno i samim tim i simbol naš, jedan od simbola Hrvatske. Opet i tu je nekakvih prijepora bilo da bi trebale biti trajati kraće, da bi ovo, da bi ono. Što je u stvari istina? Pa, evo, mi kao grad izdvajamo 20% od cijelog našeg proračuna za kulturu. Izdvajamo velike novce i za Dubrovačke ljetne igre i imali smo intendanta kojeg smo imali, koji je od Dubrovnika dobio sve, a nije mu vratio na jednak način, mogu to tako reći, gospodin Krešimir Dolenčić, kojemu su smetali i ugostitelji i lokali i svi ostali, iako je on, nema te javne površine koju je tražio za predstavu koju nije dobio. Željko, molim vas da gledatelj već dosta dugo čeka, pa evo, halo, da ga čujemo. Halo. Poštovanje, dobro večer. Poštovanje, dobro večer, izvolite. Pa htio bih postaviti pitanje koliko ovi naši gospari troše novaca na Srđ i pitanja oko Srđa. Naime, koje su obaveze grada po pitanju infrastrukture ako neko investira u svoj privatni posao, kako to da nije platio zemlju gradu, kako to da zemlju od Vrtova Sunca grad nije tražio na uknjižbu kao državnu imovinu, kako to da gradonačelnik ide u Ameriku za svoj privatni posao pa kaže da je pošao posjetiti naše građane tamo, a u biti je išao kupovati svoju medicinsku opremu. I očekuje se podrška jedne neprirodne koalicije u kojoj su kriminalci, lupeži, razbojnici došli na vlast prevarama i sa državnim novcem. Dobro je, gospodine, hvala gledatelju. Što kaže ono... Pa dobro, ima demokracija, mislim, normalno. Čovjek ima pravo postaviti svoje pitanje. Što se tiče Srđa, tu je sve bilo uredno. Zemljište je još kupljeno u doba bivše gradonačelnice po cijeni koja je tada bila aktualna, sad da li je ona bila niža nego što je, da li ona bila niža nego što je trebala biti, to uvijek ostaje otvorena pitanja. Ja isto mogu reći da mislim da jest, ali tko sam ja da u ovome trenutku sidim. Što se tiče odlazaka u inozemstvo ili gradonačelnika ili bilo kojeg dužnosnika, svaki odlazak na put je maksimalno opravdan, jer na koji način drugčije možete doći do ovoga broja turista koji kod nas dolaze. Mogu reći da je samo prošle godine kod nas došao veliki broj važnih ljudi, važnih svjetskih ljudi koji dolaze direktno u Dubrovnik, od najmoćnije žene svijeta, kancelarke Merkel, do najvažnijih ljudi u sportu, Bernie Ecclestone, Jean Todt, Michel Platini, do vjenčanja stoljeća
Fabiola, do Igre prijestolja koja se igra kod nas. I svi ti ljudi, naravno, visoko cijene čelne ljude grada, cijene gradonačelnika, žele da on dođe u njihov grad kako bi se predstavio tamošnjem tržištu. I ako je to grijeh da poći nekoliko dana u Ameriku gdje njihovo tržište bukti za Dubrovnikom i gdje su svake godine sve veći i veći broj Amerikanaca dolazi kod nas, onda gospodin ima pravo to reći, ali to nema nikakve osnove. I drugo, gledatelj je pitao još oko infrastrukture, ko plaća izgradnju infrastrukture za... Tu je sve jasno. Investitor plaća sve ostalo, grad će samo se još naplati od dobiti novice od komunalnog doprinosa, tako da ovdje je prošlo sve ekološke studije i ako je to nešto što gospodin kaže da su crnje radnje, da će na mjestu gdje sada nije bilo ništa doći projekt od milijarde eura, onda drugačije razmišljamo, gledamo na tu stvar. Da. Vratimo se mi dubrovačkim ljetnim igrama. Aha, i intendantu. Što toga tiče, svake godine imamo veliki broj novih i skupih premijera sa top hrvatskim glumcima, a same te igre se nalaze u najjačem mjesecu u sezoni, tijekom kolovoza, i puno puta ne mogu se same napuniti, znači nisu samo održive, nego se neke karte i podjele sponzorima što ostalim ljudima. Znači, evo, mislim da je to posao intendanta da napravi predstave koje će se igrati nekoliko godina, ne napraviti neku premijeru koja ne zaživi sljedeće 3 ili 4 godine, nego se igra samo te sezone. Znači, jesmo li toliko bogati da opet sljedeće sezone možemo ulagati u neke nove premijere? I evo, s jedne strane, mislim da je ljudi dolaze u Dubrovnik 7 dana se opustiti tijekom ljetnih igara. Mislim da je malo previše dramskog sadržaja, da ljudi žele malo i opuštajuće. Tako da je ovo poruka i novoj intendantici, intendantu, kako god bude u budućnosti, da malo i opuštajuće sadržaja stavi u sve to. Mislim da bi to bio dobar povodak. Dečki su naše moje kolege koji su u režiji, pitali su našeg gosta prije emisije, je li točno da je u Dubrovniku kava, ne znam, 30 kuna. Pa ste vi rekli da je to, da jeste. Ima u Dubrovniku neko mjesto gdje izlaze Dubrovčani domaći? Pa evo, ovo 30 kuna, to je kava može biti jedino na Stradunu. U ostalim već okolnim ulicama i u povijesnoj jezgri kava je na razini vjerojatno zagrebačkih, a da ne govorim u ostalom dijelu grada. Ali cijenimo svoj grad, tako bi trebalo biti, ali svi ti koji se tuže na 30 kuna kave na Stradunu, jako lako plate tu istu kavu puno skuplje u Veneciji ili nekom drugom mjestu. Mi cijenimo Dubrovnik, znamo ko smo i što smo i drago nam je da svi ti ugostitelji mogu živjeti od svog grada, a vrlo blizu tog Straduna nalaze se druge uličice gdje vam je kava puno povoljnija. Da. Je li skup život, je li skupo živjeti u Dubrovniku? Pa mi sa ovim nizom mjera nastojimo da Dubrovčani žive što je moguće bolje. Znači, naplate strancu što više, a da Dubrovčani živi najbolje u zemlji i s onim malo prije nabrojenim socijalnim mjerama, subvencijama, smanjenjem prireza, svim tim uvelike pomažemo Dubrovčanima i mislimo da oni žive zaista dobro. Koliko će se sad ove najave države u odnosima sa prirezima, u odnosima prema financiranju grad država, kako će se to odraziti na Dubrovnik, odnosno šta mislite o toj mjeri koju je vlada? Pa mislim da to je izmjene zakona o porezu na dohodak. Da. Znači, Dubrovnik će to puno lakše pregrmiti nego neke ostale jedinice lokalne samouprave, ostale općine i gradovi. Mislim da je to jedan populistička metoda vlade gdje se na neki način dava novac ljudima na plaće, ali će im se uzimati na razne druge načine. Isto tako da, puno više. I s druge strane, što to znači? Neko ko ima 3000 kuna neto plaću,
on će dobivati mjesečno oko 60 kuna, dok onaj koji ima 14 ili 15 tisuća kuna će dobivati 800 do 1000 kuna na svoju plaću. Da li je pošteno da onaj koji već ima veća primanja dobiva još više, onaj koji ima malo dobiva tu mrvicu, a onda će mu se na razne namete uzimati puno više od toga. I opet onaj koji je dobio više će puno lakše sa ti 1000 kuna novih podmiriti to, nego onaj jedan koji je dobio 60, a onda će mu se dignuti 200 ili 300 kuna. Tako da dam ti, to bi se reklo, dam ti jedan, uzmem ti tri. Da. Kako komentirate situaciju u Zagrebu? Odnosno, kako komentirate ovako kao dogradonačelnik uspješnog grada po svemu Dubrovnika stanje u Zagrebu? Posebno sad nakon ovih događanja. Mi imamo protokolarnog gradonačelnika, zamjenicu gradonačelnika koja sad vodi grad. Sva sreća, naš je gradski proračun je usvojen, pa evo. Pa više nakon ovih uhićenja ne znam više ko je slobodan, ko je zatvoren, ko nije, jer u normalnoj zemlji kad se nekoga uhvati, onda to znači da je kriv, da nema više, mislim, puštanja i da se zna koji su mu grijesi. Ovdje se kod nas hvata, pa se tek onaj koji je uhvaćen mora braniti svoju nevinost. Mora dokazivati svoju nevinost. Tako da, slušajući onda i razne svjedoke i na ove i na one načine, pa se puštanje toga, pa se onda opet neki procesi vode. U Zagrebu, koliko vidim, vijeće je stabilno na taj način. Grad funkcionira i bez gradonačelnika ovih ovlasti koje su mu oduzete izlaskom iz zatvora. Tako da, evo, Zagrepčanke i Zagrepčani najbolje znaju kako žive. Da. Danas sam bio evo u samom centru grada. I ovdje vlada ovaj božićni ugođaj. Radi se marketinški puno na adventu i to se primijeti po broju posjetitelja tih kućica. Da. Imamo gledatelja. Halo. Halo. Da. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Izvolite. Ja bih pozdravila vas, gospođu voditeljice. Hvala. I vašeg uvaženog gosta iz Dubrovnika. Da. I danas je bio u Zagrebu. Da. I danas je vidio Zagreb kak je sav ukićen i sve. Da li ste, gospodine, imali vremena za ova naše branitelja 2 minute da je posjetite? Jer oni su isto dio obranili vaš Dubrovnik u kojem vi danas tako lijepo živite. Evo, hvala gledateljici. I evo, jedan od razloga imam sutra, ja sam danas došao oko 7 sati s avionom. Večeras, da. Večeras nisam imao puno vremena. Sutra imam ujutro 2 sastanka i naravno da mi je sutra popodne namjera poći, vidjeti se s tim ljudima i dati im potporu na bilo koji način. I hvala na pitanju, ali i bez toga da je gospođa pitala, naravno da sam mislio poći i poću. Da. Evo, što mislite, ne kao političar, kao političar ili kao dogradonačelnik našeg Dubrovnika, što mislite o braniteljima, jesu li njihovi prosvjedi osnovani, jesmo li im se odužili onako kako oni to zaslužuju? Što mislite, kad se spomene branitelj, ja često od stranaca čujem da eto, nismo im baš ono se odužili dostojno i kako bi trebalo. Ma šta ovdje govorili, razumijemo mi, kriza je i sve, međutim, stranci sami sve češće kad se razgovara o tome, kažu da se braniteljima ipak trebalo bi malo više dostojanstva kada se sa braniteljima, kada i u komunikaciji i u svemu ostalom. Pa slažem se u potpunosti s vama da se evo, koliko već vremena prošlo, da se oni nalaze tamo gdje se nalaze i da se cijeli vrh vlade nije udostojio doći i sjesti. Mislim da se s njima vrlo lako može iznaći rješenje koje bi bilo, oni ne traže toga puno, koje bi bilo u njihovom interesu, to je ono što bi zadovoljilo. Nažalost, evo, prošlo je već
25 godina. To su ljudi koji su dali živote za ovu domovinu. I da evo, bi danas, gospođa... Tako je, da bi danas evo, i nove generacije mogle slobodno raditi i graditi, a da ih se na taj način tretira i imaju moju punu podršku. Da. Kako komentirate iz, ne znam, pozicije živite u gradu koji ne oskudjeva u novcu. Kako komentirate krizu i ovih negativnih trendova u već 12. kvartal negativnih trendova na razini države? Pa... Evo, to vas pitam kao HSS-ovca, kao dogradonačelnika grada. Pa evo, inozemni dug nam je preko 53 milijarde eura, javni dug 273 milijarde kuna. Samo ova vlada je povećala javni dug za 70 milijardi kuna. Da BDP raste svake godine 3%, to znači da bi bilo dovoljno samo za vraćanje kamata koje su milijardu kuna mjesečno. Tako da je vlada iscrpila sve svoje kredite, pokazali su da ne znaju i ja mislim da će se na izborima doći prizemljenje s njihove strane i to je to, nažalost, ni oni prijašnji nisu bili puno bolji, tako da je uvijek isti ljudi se vrte. Mi smo imali jednu dobru inicijativu ko HSS gdje smo podržali preferencijalno glasovanje gdje bi se glasalo za osobu, ali evo, to je ono nešto gdje su se udružile dvije najveće stranke i HDZ i LDP koji su bili protiv toga, jer upravo zbog toga onda njihovi ni čelnici stranaka ne bi bili sigurni u ulazak u Sabor. Tako da jedna dobra inicijativa nažalost pala i na koji način se drugo možete boriti protiv toga da opet nešto gledati jedne te iste ljude koji su 30 ili 40 godina u politici. Nije to problem što toliko godina, ali da nisu nikad ništa doprinijeli, uvijek se nalaze na onim mjestima na listi koja su im dovoljna da bi sigurno ušli u saborske klupe. I onda takvi odlučuju našoj sudbini i nije ni čudo da su onda ove milijarde što kuna javnog, što eura inozemnog duga danas pred nama i da će generacije iza morati platiti to što su oni napravili. Da. Vi ste u HSS-u, vi ste na lokalnoj, to je i gospodin Hrg govorio kad je bio prije više od pola godine u emisiji kod nas. Na lokalnoj razini imate drugačije koalicije, a evo sad vi ste na ovoj državnoj razini u koaliciji... U sporazumu sa HDZ-om i još ostalim strankama s kojima je HDZ potpisao sporazum. Pa evo... Što očekujete, evo, mi smo ušli u izbornu godinu, tako kad god da budu izbori, neće biti ono vanredni. Očito je da će vlada nastojati da oni svoj mandat odrade do samog kraja iduće godine. Pa evo, kakav program, koji bi bio potez koji bi potez sugerirali, odnosno šta bi se moglo napraviti nekakva palijativna mjera da bi se nešto vidjelo odmah. Ne naravno sad ono da se ono riješi dug ono nekakvim čarobnim štapićem, ali evo, jeste li razmišljali ili razgovarali u samoj stranci u HSS, koja bi nekakva mjere bile, šta biste prvo napravili? Pa evo, prije svega je drago mi objasniti situaciju što to znači ako smo na državnom nivou sa jednom strankom, a ako sam sa jednom drugom strankom na lokalnom nivou. To znači imate razumnog predsjednika koji ne mari za ideologiju na lokalnom nivou. Znači lokalni izbori su komunalni izbori i... To je baš za funkcioniranje gradova i općina. Ideologija nas ne smije razdvajati na tom lokalnom nivou. Tu smo se našli Hrvatska seljačka stranka, Hrvatska narodna stranka. Možda i to znakovito da ovako jedan važan grad nije
ne sudjeluju dvije najveće hrvatske stranke. I evo, kamo sreće da se takav model isto prenese i na cijelu državu. Što se tiče HSS-a, nas bi naravno u nekoj budućnosti, ako budemo opet participirali u vlasti, normalno da nas zapadne resor poljoprivrede, jer to je nešto što je... Uvijek se veže uz Hrvatsku seljačku stranku kao zemlja pa tako poljoprivreda. Tako je, zemlja pa poljoprivreda, iako nažalost se taj... Taj seljak je se napatio i dobro još uopće ima više seljaka koji opstaju. Evo, imali smo neki dan najbolji primjer gdje je kad nam i Europska unija pruži ruku suradnje, gdje su zbog ruskog embarga nam ponudili 25 miliona kuna pomoći za Neretvu, gdje je samo trebalo kvalitetno ispuniti dokumentaciju koja nije laka, koja je složena, i tu smo nažalost ostali praznih ruku i ti su novci se vratili bespovratno u Europsku uniju, pošli vjerojatno u neku Poljsku ili neku drugu zemlju, upravo zato što resorno ministarstvo poljoprivrede i njezin ministar Tihomir Jakovina nisu pomogli tom seljaku koji očito mora raditi od jutra do mraka na selu, a onda još biti stručan, ispunjavati i aplicirati na projekte. Tako da, ali zato u ovoj državi niko ne odgovara. Znači, on i dalje ostaje ministar, seljak ostaje dalje sa svojim problemima i evo primjera. Drugi primjer vam je da je u Hrvatskoj imamo preko 700 tisuća hektara poljoprivredne zemlje od koje 60% nije iskorišteno. Zašto se to nije dalo, ne znam, hektar zemlje po kunu, ali da je nekome date seljaku koji će to obrađiva, koji će se baviti s time. To nikome nije palo na pamet. Znači, 60% onoga što je državno, što nije iskorišteno. Stoji tako, nikome ne pade na pamet to dati. U gradu Dubrovniku imamo gornja sela koja spadaju pod grad Dubrovnik, gdje ćemo mi sada vrlo skoro napraviti jednu zadrugu, gdje će svi oni koji se bave svojim proizvodima, znači imati siguran otkup svojih proizvoda. Grad Dubrovnik će im jamčiti po određenim cijenima da će oni imati otkup. Osiguran otkup. Znači da ne gledam one mučne scene koje su bile prije sa proljevanjima mlijeka ili sa bacanjima svojih voća i povrća, zato što zbog uvoza iz Kine, Rumunjske ili neke druge zemlje, naši seljaci ostaju kratkih rukava, zaboravljeni od svih, a najviše zaboravljeni od države koja bi im trebala biti najveći pomagač. Nek se primjeni Dubrovnik na cijelu Hrvatsku, ne samo što se tiče poljoprivrede, nego svih onih stvari koje sam malo prije bio govorio, pa će biti dobro i u zemlji. Znači, i što se tiče ovih studenata, da li je problem da država dava kredite, koji opet na kraju ti studenti vrate, ali dajte mu nek završi taj fakultet, pa kad počne raditi da može vraćati svoj kredit. Da, koliko je mladih ljudi zbog toga propalo, samo zato što su im roditelji bili lošijeg imovinskog stanja, pa nisu mogli poslati dijete na fakultet u Zagreb ili neki drugi grad u Hrvatskoj. Da, a ovdje ministarstvo brine o tome kako mi njih da natjeramo da ostanu u kako mi da otvorimo? Pazite, bio je i bilo je prije govora, isto tako se vlada rekla kad smo ušli u Europsku uniju, evo napokon ćemo sad moći slobodno ići iz zemlje u druge zemlje raditi to. Pazite, kad jedna vlada kaže napokon će naši ljudi moći slobodno otići, a oni vode tu državu, umjesto da kažu napokon sad će dolaziti neko kod nas, idemo raditi na taj način, kažu bježite ljudi, spasite se kako god možete, a ovi vode državu. Kako to je onda beznađe na intu? Da. Dobro, na samom smo kraju misije, pa evo da rezimiramo. Šta dalje? Vi u Dubrovniku ćete 29. kako ste rekli ovog mjeseca, to je ponedjeljak nakon izbora, nakon prvog kruga izbora predsjednički, pokušat ćete još jednom dati proračun na usvajanje i... Pa evo, to je, znači do kraja godine taj proračun mora biti ili se automatski raspušta i gradsko vijeće i gradonačelnik sa njegovim zamjenicima.
vjerojatno ćete biti 29. Pazite, nakon već ovoga prvoga puta što se dogodilo na sjednici, mogli smo slobodno to više ni ne ponuditi na gradskom vijeću, ali nadamo se u neku naknadnu pamet svih onih koji prvi put to nisu izglasali. Nadamo se da će imati bar malo odgovornosti, ako ne prema ostalim kolegama vijećnicima, bar prema građanima koji žive u njihovom gradu. I ponuđena je još jedna šansa na njima je da odaberu. Pazite, u tom vijeću je veliki broj mladih ljudi koji su glasali suprotno, a pilaju granu na kojoj sami sjede. Da. Evo, mogu vam primjer Dubrovnika i njegovog proračuna. To vam isto kao da danas smo baš imali u Dubrovniku preskonferenciju gdje sam napomenuo da je to isto kao da financijski najstabilnija zemlja Europe Švicarske, kao da njezini građani idu rušiti njihovu vladu. Evo, to vam je taki primjer, usporedba kako se Dubrovnik u Hrvatskoj nalazi i u okvirima nekih evropskih zemalja. Da. Evo, hvala vam što ste bili naš gost naše emisije, što ste nam ovako iscrpno objasnili i predstavili grad Dubrovnik i situaciju kako taj grad funkcionira. Hvala vam što ste podijelili svoje stavove sa našim gledateljima. Nažalost, mogli smo uključiti samo dva, jer inače bilo ja se ispričavam gledateljima koje nismo stigli uključiti jer smo ograničeni sa samo 55 minuta trajanja. Dobro je da je predsjednik da kasnije, kako bi tek onda? Da, kako bi tek onda bi se to otimali za riječ. Evo, hvala vam. Ja želim da se situacija u vašem gradu riješi na najbolji mogući način, ono što je da se riješi na način kako je najbolje za građane. Hvala vama, dragi gledatelji. Vidjet ćemo još jednom dio spota grupe Lili Hip iz Pule. U idućoj emisiji vidjet ćete intervju sa predsjedničkim kandidatom i aktualnim još uvijek predsjednikom Ivom Josipovićem, a emisiju nakon toga naša gošća bit će Ruža Tomašić. Dotle, ostanite uz emisije Z1 televizije i doviđenja. Peace.